Dobrodošli u novi video. U ovom videu ću vam pokazati kako složiti Rubikovu 5x5 kocku pomoću početničke metode. Prije nego što vam pokažem kako se slaže 5x5 Rubikova kocka, morate znati kako se slaže 3x3 Rubikova kocka, jer je to jedan od sastavnih dijelova slaganja 5x5 Rubikove kocke. Ako ne znate kako složiti 3x3 Rubikovu kocku, ovdje imate link od mog videa na kojem sam pokazao kako se to slaže 3x3 Rubikova kocka, pa da počnemo. Krećemo sa prvim korakom, a to je da napravimo 3x3 blok na jednoj strani i 3x3 blok na drugoj strani. U ovom slučaju ću ja raditi žuti i bijeli blok. Prva stvar koju uvijek radim jeste da napravim ovu bijelu liniju ili bijeli bar. Sljedeća stvar jeste da napravim još jednu liniju. Evo sada ću pokazati kako bi to trebalo da izgleda. Znači imamo to i još samo ovaj srednji dio dovedemo i ubacimo gore. Znači sad imamo dvije linije i preostaje nam još samo jedna, koju ćemo uraditi na sljedeći način. Znači imamo ove dvije, ovdje je ova treća, ubacit ćemo je ovako i sada je samo ubacimo na gornji sloj. Evo imamo taj 3x3 blok. Sada ćemo uraditi za žutu isto tako. Kada završimo ovaj 3x3 bijeli blok, sada prelazimo na ovaj žuti. Ovdje već imamo ovu jednu liniju, odnosno ovaj jedan bar. Sada ću da napravim i ostale. Evo sada imamo još jednu. Moramo paziti na to da uvijek vratimo ove bijele dijelove oko bijelog jezgra, odnosno njihovo mjesto. I sada nam samo preostaje još jedna. Evo ga, tu je ta jedna napravljena već. Sada da bi ubacili ovu žutu, ne možemo je ubacivati na primjer ovako, jer ćemo da pokvarimo ovu bijelu. Ubacujemo na sljedeći način. Uradimo ovu dva, da dovedemo ovaj jedan riješeni dio iznad, odnosno jeste iznad ovog žutog. I sada ubacimo žutu, uradimo ovu dva puta i samo vratimo prema dole i dobit ćemo i bijelu i žutu gotovu. Kada završimo 4 jezgra i dođemo do posljednja dva, mogu nam se desiti sljedeći slučajevi kada imamo riješeno sve osim ovog jednog kornera i ovog ovdje, znači koji se moraju zamijeniti. I može nam se desiti da imamo na sredini kao edge dva koja se moraju zamijeniti. Prvi slučaj kada imamo ovdje kao ove kornere koje treba zamijeniti ide ovako. RV, U prim, LV prim, U, RV prim, U prim, LV. I tako smo riješili ovaj slučaj sa centrima. Idemo na sljedeći. Drugi slučaj koji nam se može desiti sa centrima je ovaj, kada moramo zamijeniti ovaj kao edge i ovaj gore. Radimo sljedeći algoritam. R, U prim, M. Onda radimo U, RV prim, U prim i radimo onda M prim. I tako smo riješili oba jezgra. Sljedeći korak u rješavanju 5x5 Rubikove kocke jeste da riješimo svaki ovaj edge, odnosno ova 3 edge-a. Na primjer, evo u ovom slučaju trebamo ovdje da riješimo zeleno-bijeli. Sada ćemo naći zeleno-bijeli koji nam treba da bi završili ovo. Evo ga tu. Znači imamo zeleno-bijeli i zeleno-bijeli, ali problem je što ih sada ne možemo direktno spojiti jer nisu okrenuti kako treba. Sada kako da okrenemo ovaj dio edge-a na njegovo mjesto, odnosno da ga možemo spojiti sa ova dva. Sljedeći algoritam, znači držimo ga tu s ove strane ispred nas i radimo R, U, R prim, F, R prim, F prim, R. Evo vidite, sada smo okrenuli ovaj edge. I jednostavno sada dovedemo ga do ovih odgovarajućih dijelova i pomoću
3 poteza ubacimo. Znači idemo L', U, L. I sada vratimo samo ova jezgra na njihovo mjesto. Znači veoma je važno da ova jezgra vratimo, jer ako i ne vratimo, svu ćemo kocku ponovo morati sastavljati iz početka. Završili smo ovaj zeleno-bijeli i sljedeći korak jeste da svaki edge spojimo kao što smo spojili ovaj zeleno-bijeli. Pa evo sada ću pokazati još par primjera kako možemo riješiti, pređemo onda na sljedeći korak. Evo sada imamo ovaj plavo-bijeli i ovaj plavo-bijeli, sada nam treba još jedan edge koji je plavo-bijeli, sada ga moramo naći. Evo imamo ga tu, znači plavo-bijeli, sada ga trebamo dovesti na ovaj nivo na kojem su ova dva, znači ne možemo ovako jer će nam onda ovaj edge ispasti iz ovog dijela gdje i možemo spojiti. Znači uradit ćemo sljedeće, pomjerit ćemo ga skroz pozadi, znači ova dva su tu, njeg ćemo ovako pomjeriti prema dole i evo sada smo dobili taj edge na odgovarajućem mjestu i jednostavno ih sada spojimo i ubacimo na gornji sloj. Sada vratimo i spojimo opet sve centre kako treba. Kada riješite ova 4 edge-a na ovoj gornjoj strani, onda samo okrenete kocku i rješavate ih na ovoj dolje strani. Kada riješite i na ovoj strani po 4, onda ćete morati rješavati na ovoj strani. Također tu postoji poseban algoritam. Sada ću prvo da riješim ovdje na ovoj donjoj strani ova 4, pa ću tek onda preći na ove, pa ćemo pokazati taj algoritam. Kada završite po 4 edge-a na gornjoj i na donjoj strani, sljedeći korak jeste da uradite i ove preostale, odnosno ova preostala 4. Sada ću vam pokazati kako se radi ovi edge-evi na ovoj strani, odnosno kada ih morate raditi ovdje. Evo sada ćemo početi sa ovim zeleno-crvenim. Sada moramo naći zeleno-crveni. Evo imamo zeleno-crveni. Prva važna stvar jeste da morate da dovedete ovaj dio koji se mora spojiti sa ova dva da bude iste boje i da se nalaze ovako, na primjer ovi je lijevo, ovaj je ovdje, znači da budu iste boje ispred ova, znači ovdje je crvena i ovdje mora biti crvena. Kada to uradite, slijedi jedan lagan algoritam, znači pomjerite ova dva sloja prema desno i radite onda R, U, R', F, R', F', R i sada samo vratite ova jezgra njihova mjesta i pri tome ćete i ovaj dio da dovedete na njegovo mjesto. U 50% slučajeva će vam se desiti da riješite ove sve edge-eve bez posebnog algoritma koji se naziva parity, ali 50% slučajeva će vam se desiti da morate raditi taj parity. Sada ću vam pokazati kako se radi parity algoritam. Kao što sam već rekao, u 50% slučajeva možete dobiti sve edge-eve da su riješeni, a u 50% slučajeva ćete dobiti da imate ovaj parity, odnosno da su ova dva okrenuta kako ne treba, a ovaj dva je kako treba. U ovom slučaju radite sljedeći algoritam, znači kocku držite na ovaj način da oni budu tu, znači ne dole već ovdje i radite sljedeći algoritam. RV2 pa radite B2 pa U2 pa LV pa U2 pa RV' pa U2 pa RV pa opet U2 F2 RV F2 LV' B2 i na kraju RV2. I riješili smo ovaj parity slučaj, odnosno pomoću parity algoritma smo riješili ovaj slučaj. Kada završite sve edge dijelove, sljedeći korak jeste da pomoću neke metode za 3x3 završite kompletnu kocku
I to je to otprilike što se tiče ovog tutoriala za slaganje 5x5 Rubikove kocke. Nadam se da vam se video svidio. Ako jeste, ostavite like i subscribeujte se na kanal. Ako vam nešto nije jasno, slobodno pišite na naš Instagram profil gdje ću vam pokušati pomoći.